U okviru ovogodišnjeg modula Memorije u Hanikahu je postavljena izložba fotografija Sandre Vitaljić. Neplodna tla, kako je nazvana izložba, obuhvata 24 fotografije stradanja ljudi kroz hrvatsku istoriju. U martu 2009. godine na ovom mjestu prilikom uređenja nasipa u Zdravu slučajno je otkrivena masovna grobnica likvidiranih pripadnika vojske NDH i civila ubijenih 45. godine. Iskopavanje još nije započelo. Serija fotografija umjetnice Sandre Vitaljić predstavlja vizuelne spomenike stradanje ljudi još od Stubice i Seljačke bune preko Blajburga i Jasenovca iz Drugog svjetskog rata do novije povijesti i Ovčare. Samu ideju sam dobila dok sam šetala na mjestu blizu Zaprešića u okolici Zagreba. To su mjesta na kojima su nedavno otkrivene kosti žrtava poraća, znači žrtava nakon Drugog svjetskog rata, koje do dan danas nisu ekshumirana, niti se o tome govorilo, pogotovo za vrijeme socijalizma. Uz svaku fotografiju posjetitelji mogu pročitati dodatno objašnjenje lokacije i historijske podatke koji su dio same izložbe, te iza sebe imaju dugogodišnje istraživanje i umjetničko sučeljenje sa istinom. Mjesta nekih zločina nad Srbima za vrijeme domovinskog rata. Znači, to su stvari koje su bile prisutne u medijima, međutim, ljudi obično ne znaju gdje se to dogodilo ili se na neki način potiskuje sjećanje na to i ta mjesta nikad neće imati spomenik ili nekakvo obilježje. Pa je ova fotografija na neki način i neko obilježje za budućnost. Sandra Vitaljić rođena je u Puli 1972. godine, magistrirala je fotografiju na Akademiji za film i televiziju u Pragu, a na istom fakultetu apsolvirala je doktorski studij iz povijesti i teorije fotografije. Njena izložba Neplodna tla otvorena je za posjetitelje do 12. aprila.